Što ste htjeli na, na samom poprištu vidjeti? Opipat možda bilo puls nekog od onih protivnika koji će možda doći na Uriju? Pa bilo je najbitnije, naravno, pobijediti. To nam je bio prvi cilj. Ostvarili smo ga. Drugo, htjeli smo vidjeti posle koje nismo na prvoj regati svjetskog kupa, Njemačku i Litvu, kakvi će se pokazati. Nažalost, u tom finalu je takvi su uvjeti bili da se ne može uzeti uopće relevantno te razlike, ali smo imali dvije utrke prije i mislim da možemo ih sve pobijediti ponovo. I za dva tjedna je svjetsku kupu Lucernu drugi gdje će ponovo doći svi i k tome i Novi Zeland, tako da ćemo isprobati sve prije olimpijade. Novi Zeland će doći na utrku svjetskog kupa. Da. Dobro, u Areziju ste lijepu priču odradili, pa onda Europsko prvenstvo. Valent, jel tebe zovu prijatelji Vali? Ako za friend Vali. Pa zove me Valent. Možda će me sad početi zvati Valent. Ne, ostanimo kod Valenta. Nego bude Valent. Poručili. Brate, je li postoji ovo što je rekao Martin, je li postoji ikakva enigma bez obzira na, na ovaj Novi Zeland koji vas čeka na trećoj utrci. Druga utrka svjetskog kupa, treća ona vaša koja je na neki način iznimno važna u ovoj sezoni. Pa zapravo što se tiče protivnika nema enigme. To su isti protivnici koji su već dvije godine protiv nas idu. Samo nikad ne znaš ko će biti u kakvoj formi. Jedno to nismo sigurni. Uglavnom, mislim, do sad smo mi uvijek bili prvi, a uglavnom smo se drugi izmjenjivali. Tu su nekad su nam bili Njemci, nekad Novi Zeland, nekad Australci. Oni koji su nam bili na toj trci najveći protivnici. Tako da mi ne možemo, kad nas neko pita ko vam je baš glavni protivnik, teško je reći, stvarno jako teško. Mi uvijek tu kažemo recimo 2-3 posade, to je Litva, Njemačka i Novi Zeland. Jeste li vi u dvojcu, jel se osjećate kao Golden State Warriors? Pa, teško je zabiti u dvojcu tricu, ali osjećamo se za sad nepobjedivo. Mi kad dođemo na natjecanje, naročito kad nam dobro ide i znamo kad prije starta ćemo odraditi ono što smo odradili na treningu i ono što najbolje znamo, da ćemo biti prvi. Da, to je recimo lakoća pobjeđivanja vaša je nevjerojatna. Kad govorimo sada, braćo, govorili smo o tome kako ćemo pobjeđivati. Ok, sad je to stvarno jedan postao sustav i lijepo nam je. Zaista se osjećamo kada razgovaramo sa Novakom Đokovićem, barem meni je taj osjećaj kako vidim da naši susjedi kad govore o tom vrhunskom tenisaču, njima oni su uvijek gladni pobjede njegove, uvijek su gladni još jednog trijumfa i uspjeha i to stalno naglašavaju. E pa, mi ćemo držati taj pozitivan ritam. Ne da, treba učiti ako treba i od njih, ali mi smo tu dobili naše prvake, braću Sinković, i neka trajete još 10 godina, neka svi pate kome god smeta, briga nas. Ono što je važno, kad dođete na natjecanje, to mene posebno fascinira. Znate da imate neke protivnike koji su negdje blizu, ali kakav je taj osjećaj, sjedem u čamac i kažem dobro, samo mi može eventualno povreda zaustaviti, to je kao da idem i gledam vaše utrke kao da se natječete vi sa juniorima. Mislim, tako to izgleda. Koja je to dominacija? Je li to, evo ovako da postavim pitanje konačno, je li to vaša super dominacija, super spremnost, super moć, super kvaliteta i talenat, ili ovi baš sve to nisu? Pa, mislim da je naša super dominacija. Pogotovo vidi se zato što se ti koji su drugi i treći izmjenjuju. Znači, uvijek je tu gusto nešto, uvijek je netko tu se izmjenjuje, a mi smo uvijek prvi postojano, što je velika stvar. Tu se pokazuje stručnost trenera koji nas drži već na dugo vremena na toj razini. Tako da mislim da je naša dominacija, ali opet mi ne smijemo razmišljati na natjecanje kad dođemo da ćemo doći i da će nas pustiti netko. Evo, to je jako opasno. Moramo uvijek biti glavom. A mogu vas pobijeti ako vi spavate u čamcu, Bože moj dragi. A je, da. To je opasno i moramo uvijek biti spremni na jednu utrku do kraja. I shvatio bi to, Martine, da je razlika između vas u pola čamca, u metar, dva. Ali vi ostavljate po 50 metara, 40 metara. To su ozbiljne distance. Mislim, to se sad dogodilo ovo zadnju utrku, ali to su bili stvarno nemogući uvjeti, mi smo tu najbolje snašli. Znači, to je taj kompleksni dio. To je taj kompleksni dio. Pa rekao bi recimo, zanimljivo je bila u prvu utrku kvalifikacija, gdje smo imali Norvežane, tu je Tufte, dvostruki olimpijski pobjednik u skifu, već ima srebro u dvojicu na Pariće, već je 40 godina, on je legenda našeg sporta.
i gdje mi nismo odvesali najbolju utrku, gdje smo stvarno nismo se našli i to je bilo do 1000 metara ono, u lopticu gusto. Ali mislim da se tu pokazuje ovo što smo mi njima zadnje 2,5 godine radili. Mi smo i tad već bili umorni, mrtvi, vjerojatno isto kao i oni. Ali to je nešto ono u glavi kad on zna da ti njega pobjeđuješ već 2 godine. I onda se tu nekad... da će čučnu ta kad tad. Da, znači taj moment neki psihički gdje mi dajemo i onih 120%, samo da napravimo taj metar gdje će onda oni vidjeti, krenuli su, gotovo. Evo ih. Tako se nešto godilo. Znači nije to tolika razlika uvijek. Jasno. Ali dobro je kad imaš taj psihološki da si ga pobjeđivo i onda očekuju od tebe da će ti njega pobijediti. Ima jedan filaž, ja bih ga volio sad malo polako. Ja sam ga pronašao na internetu. Vjerujem da će naše gledatelje posebno zanimati, pa možemo malo pričati o veslanju i o vašim budućim nastupima dok budemo gledali taj. Zove se Gold Brother Sinković. Dakle, gdje je ovo snimano? U Pizi, u Italiji. To smo imali na pripremama. Prošle godine, znači to je 2015. bilo proljeće, drugi mjesec u biti još zima. Uh-huh. I tu nam je u biti sad postala baza zimska, zato što je, vidite kak je mirno stalno. Ima taj kanal i u biti zna i puhat, ali kad puše ne naprave se valovi i može se... Ali ovi kadrovi koji će poštovani gledatelji vidjeti kao da sam došao u američki film. Evo Bralića, trenera. A Bralić je modernizirao ovaj brod. Da, bolje mu je. Bolje mu je, ha? Uglavnom ovo kad gledam kao sa ovih američkih filmova na doku, onaj opasni dečki, preprodaja, umjetnina i tako dalje. Ma je, ona mi je recimo za uvjete strašno. Najbolje moguće u to dijelu sezone, zato što je dug i nema, kao što brat kaže, nema valova. Mm-hmm. Nije baš prelijep okoliš, tu se rade brodovi, popravljaju se brodovi, veliki hangari, ali je skroz ravno i 15 km možeš peglati. Mm-hmm. Tako da, što se tiče uvjeta, nam je vrhunski za trenirati tu i zato se svake godine vraćamo. Sada kad dogledamo ovako malo ove kadrove, idete na novu utrku svjetskog kupa. Što imate nakon toga? Što je zabezecirano kroz lipanj i srpanj? Imamo poslije ove za 2 tjedna, znači Lucern, onda 3 tjedna poslije Lucerna, tamo negdje sredinom 6. je upoznano u zadnji svjetski kup. Uh-huh. I poslije toga, znači sad vežete 2 svjetska kupa, je li tako? Da, i onda na pripreme idemo završni prije olimpijade i 25.7. krećemo na olimpijadu. Kad idete na te završne pripreme? I gdje, odnosno, gdje idete na završne pripreme? Pa idemo u Sinj tamo, svake godine idemo. Sinj nam je najbolji u to doma, da, ti bi na Peruću. To ja. Pa naravno da ćete u Sinj ići, pa gdje ćete ići nego u Sinj? Pa će nam valjda doći, posjetiti nas u Sinju. Pa normalna stvar. Pa dečki, što ćemo mi pričati? To je negdje od 26. Pa jeste vidjeli ovaj filmić kratko ovo? Pa to je ništa kako ću vas snimati. Ja ću biti ko vidra ispod ovako lagano. Već su pripremili u Sinju stado janjaca za nas da kad dođemo da imamo šta jesti. Ali sad da, kad govorimo sad o prehrani, jel pazite na ishranu? I koliko pazite na ishranu? Pa pazimo, generalno pazimo, ali ne treba mi paziti na svaki gram, na svaku kaloriju, zato što smo takav sport. Kad ti da se smije. Dobar smo sport, znači nije da trčimo ili vozimo bicikl, niti svaki kilogram znači nešto. Mi možemo biti malo masniji, ne puno. Uh-huh. Možemo nešto masnu hranu pojest malo, naravno generalno da se zdravo hranimo. Uh-huh. Tako da nije pretjerano teško paziti onak kak mi jedemo. Ono što je važno, evo sad kadar pokazuje i vas, vidim sponzora, Bogu hvala, sad se pojako najavlju. Energetski napitak, na majici automobilska kuća. Je li nešto ipak ide malo prema nečemu boljem, braću? Pa ide samo evo nešto što fali u svemu tome. Da neki imamo sad neku ovu građevinsku firmu koja će nam stanove napraviti ili kuće. To nam još jedno fali. Znači, stambeno pitanje... Znači, ako sam shvatio stambeno pitanje, niste riješili, mladići moji, a? Pa jesmo, ali ne bi bilo loše da nam se malo pomogne. Dobro, a evo sad u tom revijalnom dijelu, kako idemo prema kraju, jer željeli smo našoj publici još jedan put pokazati naše prvake, šampione, koliko na neki način ovi vaši protivnici, je li bolje žive od vas? Ali sad, kad pričate, komunicirate, Norvežani, Novi Zeland, sada ne nabrajam sve ove važnije protivnike, kako oni žive? Jel mogu živjeti od veslanja? Pa mislim, sad kad kažete Norvežani općenito oko narod živi bolje, imaju dobro, više to jasno, i to, tako da je veslači jasno. Normalno da nacije kao što su Englezi, kao što je Novi Zeland, kod njih je sustav jedan, mm-hmm, i imaju sve što trebaju imati.
I možda najvažnije, oni nemaju sad neke milijone dok treniraju, nego oni kad završe s treningom, jako cijeni društvo i se jako cijeni ono što su napravili i ono što su s time naučili, ono što će dobiti poslije. Tako da se oni lako zaposle. Onda ću preformulirati pitanje. Recimo. Osjećate li da ste društveno priznati? Pa sad se sve više osjećamo da ljudi nas znaju, ljudi cijene to što radimo i nama je zbog toga jako drago. Dečki moji. Jedna velika razlika, oprosti što te prekiram, između pitao si kako su protivnici, kako žive bolje i loši od nas. Mi živimo bolje, mi imamo zlato oko vrata, oni nemaju. Ajde. Ajmo, to je najbitnije. Ajmo, molim vas, da se isto pojeg nas i prvačila. Brci, možda